Dobar dan. Danas ćemo odgovoriti na pitanje što je pravilno. Na pamet ili napamet? Evo odgovora. Izraz na pamet sastoji se od dviju riječi. To su prijedlog na i imenica pamet. Dok je napamet jedna riječ, a ona je po značenju načinski prilog i odgovara na pitanje kako. Napamet. Na pamet koristimo u rečenicama poput ove. To mi je upravo palo na pamet, a u značenju dosjetio sam se. Dok na pamet kao jednu riječ, kao prilog, koristimo u rečenicama poput ove. Pjesmicu sam naučio na pamet. Kako? Na pamet. U značenju naizust, znam je recitirati bez čitanja. Dakle, točno je i na pamet i na pamet, ovisno o tome u kojim kontekstima koristimo jedno i drugo.